Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljam na početku još jedne Agrokulture, emisije posvećene poljoprivredi. I ovog tjedna za vas je naša vrijedna ekipa pripremila puno pozitivnih priča. Evo što izdvajamo. Ministrica poljoprivrede u općini Dubravica posjetila jednu od nekad najvećih svinjogojskih farmi. Lovišta Zagrebačke županije. Međunarodni pčelarski sajam u Gudovcu najavljen za veljaču. S vama smo za nekoliko trenutaka. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković boravila je u općini Dubravica gdje je posjetila jednu od nekada najvećih svinjogojskih farmi u bivšoj državi. U ogromnom kompleksu farme Dubravica u stečaju ministricu je ugostio Josip Bif, domaći poljoprivrednik i poduzetnik koji je prije nekoliko mjeseci uzeo u zakup manji dio bivše firme. Prilikom posjeta podsjetila je na potpisani sporazum o suradnji sa Zagrebačkom županijom, a sve kako bi se uspostavio regionalni centar za stočarstvo. Ministrica poljoprivrede boravila je u općini Dubravica gdje je obišla lokalne proizvođače. Posjetila je i farmu Dubravica koja je nekad bila jedna od najvećih za uzgoj svinja, a danas je u stečaju. Kako bi se riješio problem zapuštenih objekata, u ministarstvu će inicirati razgovore s financijskim institucijama koje imaju potraživanja. Upoznali smo kompletnu proizvodnju koja se odnosi na tov svinja. Također, svi smo svjesni situacije u stočarstvu, a osobito u svinjogojstvu kojeg je pogodila COVID-19 kriza kao i druge sektore, ali i jedna dodatna kriza uzrokovana širenjem afričke svinjske kuge. Sve je to dodatno utjecale na velike poremećaje u ovom sektoru. Mi smo u ponedjeljak zatvorili hitan natječaj za potporu svim sektorima stočarstva, vrijedan 171 milijun kuna, od kojih je 65 milijuna kuna predviđeno za sektor svinjogojstva, s obzirom na aktualna tržišna kretanja. Prilikom posjeta općini podsjetila je na potpisani sporazum o suradnji sa Zagrebačkom županijom, a sve kako bi se uspostavio regionalni centar za stočarstvo. Takva inicijativa u Zagrebačkoj županiji je dobra i opravdana jer dolazi od uzgojnog udruženja koje je uspješno, koje ostvaruje i međunarodne uspjehe na različitim natjecajima, koje je značajno napredovalo i u pogledu genetike i tehnika i rada uzgojnog. Vlasnik svinjogojske farme kaže kako godišnje tove 12 do 14 tisuća komada svinja. I onda smo vidjeli da toga imamo nekakvu perspektivu, da sagradimo nekakve farme, da ćemo u budućnosti toga moći normalno živjeti. Ali nažalost došla situacija kakva je došla i sad trebamo čekati malo bolja vremena da se malo cijene popravi da opet možemo normalnije od tog živjeti. Imamo dva ovakva objekta, recimo u ovom objektu ima oko 3000 komada svinja, u drugom nešto manje. Za tržište, onak, borimo se, imamo kvalitetu, najviše kupaca imamo sa našeg područja, recimo od nas pa prema Zagrebu i ovaj dio. Načelnik općine Dubravica kaže kako je općini u interesu da se što prije pokrene dražba na kojoj bi se prodala ova farma koja se prostire na oko 13 hektara zemljišta. Cilj je da na tom prostoru zaživi ista ili neka druga proizvodnja. Bitno je naravno nama kao lokalnoj samoupravi da se ovdje nešto radi, da se zapošljavaju ljudi i da imamo na kraju krajeva i bolje proračunske prihode kao jedinica lokalne samouprave, kako bi onda naravno iz tih sredstava mogli poticati sve ostalo što je dakle nama pod ingerencijom, dakle i udruge i razno razna poduzeća i poticaj. Mi smo također imali poticaj u poljoprivredi do COVID krize. To za našu općinu nisu bila velika sredstva, ali smo isto pomagali u sufinanciranju nabavke strojeva. Zamjenik župana Zagrebačke županije naglasio je kako je od 1500 žitelja na području općine Dubravica čak 186 obiteljsko poljoprivrednih gospodarstva.
gospodarstava. Ti ljudi, dodao je, stvaraju dodatnu vrijednost županiji. Ja moram istaknuti da smo mi kao Zagrebačka županija vodeća u Republici Hrvatskoj po pitanju obiteljskih gospodarstava. Izuzetno veliko težište stavljamo na poljoprivredu i moram istaknuti da smo, evo, kod kreiranja proračuna za 2022. godinu izdvojili 20 milijuna kuna. Od toga će 10 milijuna kuna ići direktno za poljoprivredu bespovratnih sredstava, a preostalih 10 milijuna kuna također će biti raspoređeno za određene projekte i programe za poljoprivredu i ruralni razvoj. Također ovdje želim istaknuti da Zagrebačka županija načelniku Štritofu daje punu podršku i da podržavamo projekte koje će biti za dobrobit žitelja upravo ovoga kraja, dakle naše općine Dubravica. Zbog otežanih uvjeta poslovanja u sektoru poljoprivrede osigurana je krizna potpora u okviru europskih i nacionalnih sredstava, pri čemu je u Zagrebačkoj županiji isplaćeno 24 milijuna kuna i 500 tisuća COVID mjera pomoći. Kroz program ruralnog razvoja do sada je u Zagrebačkoj županiji ugovoreno 810 milijuna kuna te isplaćeno više od 588 milijuna kuna. Zagrebačka županija druga je po broju lovišta u Hrvatskoj. Kako bi olakšala rad i posao lovaca, županija je napravila aplikaciju. Aplikaciju naziva Lovišta. Svi zainteresirani mogu pronaći na stranicama Zagrebačke županije. Lov je naziv za metode i načine uzgoja, zaštite i lova divljači, dok je lovstvo djelatnost koja obuhvaća te tri cjeline. Zagrebačka županija bogata je šumama, pa je tako obogaćena i lovištima. Imamo 114 tisuća hektara pod šumom, od toga 60%, 65% u državnom vlasništvu, a oko 35% u privatnom vlasništvu. E, sada imamo i livada, i polja, i ruralnog prostora, ukupno 305 tisuća hektara. I na tom ukupnom području su ustanovljena lovišta, koja mogu biti državna, ako su na državnom zemljištu, ili zajednička, ako su na mješovitom privatnom i državnom zemljištu, ili privatno. Mi imamo ukupno 69 zajedničkih lovišta, kojima upravlja Zagrebačka županija po zakonu. Imamo 13 državnih lovišta kojima upravlja država i jedno imamo privatno lovište. To je ukupno 290 tisuća hektara površini su nam lovišta. Lovišta mogu biti šume, livade, potoci ili rijeke, a u njima žive razne vrste životinja. S lovištima gospodare su kao zakonu, provedenim natječajima, lovolovštenici i lovozakupnici, koji su u pravilu i kod nas su to u pravilu lovačka društva, lovačke udruge. A one su organizirane u savez, o tome će puno više predsjednik saveza, lovačkog saveza, da će županija nam reći. Mi surađujemo i sa lovačkim savezom, i sa lovačkim društvima, i sa lovolaštenicima, lovozakupnicima, na način da oni uplaćuju lovozakupninu i koncesiju i dio pripada Zagrebačkoj županiji i dio, gotovo sve, vraćamo mi lovcima putem naših potpora koje su od unosa divljači u lovišta do izgradnje domova lovačkih ili objekata koji su važni za njihov rad u lovištu. Zagrebačka županija tako lovcima kroz razne potpore olakšava rad, a sve s ciljem da bolje gospodare prostorom divljači kako bi prostor bio biološki raznolikiji, očuvaniji i sigurniji za sve stanovnike tog područja. U Zagrebačkoj županiji djeluje Lovački savez kao krovna organizacija. Brinu o divljači, gospodarenju i ustroju lovišta, te trenutno broje oko 3300 članova. A kako je to biti lovac? To je privilegija. Lovac ne može biti svatko. Znači, da bi netko postao lovac, mora ispuniti određene uvjete. Prije svega mora biti punoljetan i mora imati uvjete za držanje i nošenje oružja. Gledajte, što znači biti lovac? Prije svega to znači da volite prirodu, volite boravak u prirodi i volite životinje i druženje sa ljudima. Mislim da je to danas velika stvar. Zagrebačka je županija druga po broju lovišta u Hrvatskoj. Veći broj lovišta ima samo Osječko-baranjska županija. Kako bi lovcima olakšali odlazak u lov, županija je napravila novu aplikaciju. Da bi to bilo jedno mjesto svima dostupno, to bogatstvo različitosti, mi smo napravili tu posebnu GIS podlogu, aplikaciju koja se nalazi na našoj županijskoj službenoj stranici, GIS lovišta Zagrebačke županije, gdje se može putem aplikacije doći do
pojedinog lovišta i podataka o tom lovištu. Znači, kolika je površina tog lovišta, kakve su tamo tehnički objekti, koja vrsta divljači i koliko ima pojedine divljači i kakva je struktura površine. Da li su livade, da li su vode, koliko je, tako dalje. Znači, i ko je lovozakupnik, svaki naziv ima i adresa. Znači, sve što je najvažnije, informacije možete doći lijepo doma u miru i onda kažete, joj, ja bi išao tamo gdje možda ću vidjeti lisicu. A to ćete vidjeti svakom lovištu našem, je li tako? Ali medvjeda već, ja ne znam da bi ga mogla baš našli, tamo će pisati gdje bi se mogu pojaviti ili neku vrstu ptica. Aplikacija će zasigurno pomoći posjetiteljima Zagrebačke županije kako bi se putem nje informirali o raznim vrstama životinja na pojedinim područjima. Aplikacija pomaže onima koji se stručno bave lovstvom, da li rade neke osnove, da li kontroliraju, da li se bave stručnim radovima, koristi lovcima da vide koje to lovište slučajno, gdje su, kakva lovišta kod nas, našim lovcima, ali drugim lovcima. Turistima koji žele doći ili su došli u županju, pa onda poslije informiraju se, to je tu sam vidio, to mogu vidjeti, šta ću u Žumberku naći od vrste divljači, koje je tamo lovište, ko tamo time gospodari, jer ponekad ne možete baš i ući samo lovište, samo tako. Općenito, lovci svoj ulov mogu ponijeti kući. Mogu ga otkupiti ili se dijeli prema odlukama organa pojedinog lovačkog društva. A ovo doba godine zapravo je najbolje za lov. Svaki dan može biti lovni dan, naravno prije svega poštujući pravilnik o lovidbi, odnosno o lovostaji, svaka divljač se ne lovi svaki dan u tijekom godine. Sad je sezona kada se najviše vrsta lovne divljači lovi. A kada će tko ići u lovište, u lov, o tome odlučuje lovozakupnik. Znači, da li je to lovačko društvo ili neko treći, postoji kalendar lova, odnosno nekakav lovni red, gdje su regulirane te aktivnosti. Tko, kada, gdje i zašto može ići u lov i koju divljač može eventualno loviti. Naravno da je teško i zahtjevno, na kraju krajeva ovisi da li je lov skupni ili pojedinačni, ali ajmo reći da je to nekakav pojedinačni lov. Lovac već dan prije psihički priprema za odlazak u taj lov, gdje naravno postoji nekakva osnovna oprema od odjeće, adekvatne odjeće koja je primjerena prirodi i godišnjem dobu u koji se ide u lov, obuće, pa i tu one osnovnog pribora što je kao lovačko oružje, na primjer. Osnovni pribor je lovačko oružje, zatim dalekozor, lovački nož. E pa sad još tu ima puno detalja, kažem, sve ovisi o tome koja vrsta divljači je u pitanju, u koji lov se ide. Ljubav prema prirodi zasigurno je bila povod mnogim lovcima da se počnu baviti lovom. Bitne su i vještine koje se steknu kroz godine, no najvažnije je uživati u onome što radiš. Prije mjesec dana zabilježeni su prvi slučajevi ovogodišnje ptičje gripe u Hrvatskoj. Nije opasna za ljude, no može biti pogubna za perad, stoga je uzgajivači moraju držati u zatvorenim prostorima sve dok opasnost od zaraze ne prođe. U proteklih 6 godina, izuzev 2018. i 2019. ptičja se gripa u Hrvatskoj pojavljuje redovito tijekom hladnijeg dijela godine. U studenom su detektirani i prvi ovogodišnji slučajevi. Ptičja gripa se pojavila sredinom prošlog mjeseca u Lonjskom polju, u 2 mjesta koja su u razmaku 5 km zračne linije, na uginulim labudovima. Nekoliko dana nakon toga smo detektirali uginulom labudu na Varaždinskoj jezeru s međimurske strane. Zatim u jednom uzgoju, malom uzgoju peradi u jednom selu u okolici Siska i u drugoj polovici prošlog mjeseca smo detektirali uginule divlje patke u Splitsko-dalmatinskoj županiji na samoj obali Jadrana. Stručnjaci Hrvatskog veterinarskog instituta utvrdili su da je riječ o ptičoj gripi podtipa H5N1, no da se taj podtip razlikuje od onoga koji se u Hrvatskoj pojavio prije 15 godina, te da nema opasnosti za ljude. Ptičja gripa prepoznaje se u slučaju iznenadnog uginuća peradi. Može biti bez kliničkih znakova bolesti. Uzrokuje potištenost ptica, perje je nakostriješeno, ptice znatno manje nesu jaja, a kvaliteta ljuske jaja je loša. Oboljele ptice dišu na otvoreni kljun, mogu kašljati i šmrcati, imati živčane smetnje u obliku grčeva ili se otežano kretati. Radilo se u svim slučajevima o virusu podtipa H5N1.
Međutim, nas HPT1 asocira na onaj HPT1 od prije 15 godina koji je dosta opasan za ljude. Međutim, mi smo ove viruse detaljno analizirali, sekvencirali smo cijeli genom i zapravo smo utvrdili da nema onih mutacija koje omogućuju jednostavno i lako širenje, prinos na ljude i širenje među ljudima. Dakle, virus, iako je HPT1, on je drugačiji od onoga od prije 15 godina. Što se tiče i jaja i mesa, nema opasnosti od njihovog konzumiranja. Dakle, ovo nije virus koji može lako zaraziti čovjeka, a i inače i oni drugi opasniji virusi, oni ne služe kao izvor zaražavanja za ljude. Dakle, ljudi se zaražavaju na neki drugi način, to znači u bliskom i dugotrajnom kontaktu sa živom zaraženom peradi. Tako što se tiče mesa i jaja, nema nikakvog straha od konzumacije. Ako posumnjate na ptičju gripu na svom gospodarstvu, ključno je obratiti se nadležnoj veterinarskoj službi koja će uzeti uzorke i poslati ih na analizu kako bi se ustvrdilo o čemu se radi. Virus se među pticama, među divljim pticama širi takozvanim fekalno-oralnim putem, odnosno virus se izlučuje izmetom zaraženih divljih ptica i to onih koji žive uz vodu i na vodi i onda se jednostavno druge ptice u kontaktu sa kontaminiranom vodom zaražavaju tim virusom unosom kroz usta. Uzgajivači peradi strogo se moraju držati naredbe o mjerama za sprječavanje pojave, širenja i zaraze ptica na području Republike Hrvatske. Perad treba držati u zatvorenim prostorima, a patke i guske treba razdvojiti od kokoši, purana i druge peradi. Ministarstvo poljoprivrede donijelo je preporuke za postupanje uzgajivača kako bi se spriječila zaraza. Prvo, korištenje zaštitne obuće i odjeće, dezinfekcija ruku i obuće pri ulasku u objekt, čišćenje, pranje i dezinfekcija obuće pri izlazu iz objekta. Drugo, zabranjen izlazak iz objekta u istoj zaštitnoj odjeći i obući. Treće, zabrana ulaska u objekt neovlaštenim osobama. Četvrto, dezinfekcija objekata i opreme u skladu s tehnološkim zahtjevima, korištenjem odobrenog dezinficijensa u propisanoj koncentraciji. Peto, držanje hrane za životinje i stelje u objektima zaštićenim od divljih ptica i glodavaca. Rekao bih držaocima peradi da zbilja shvate da je situacija dosta ozbiljna, međutim mi se možemo nositi s njime i to se može spriječiti, tako da poručujem da zatvore svoj perad dok ne prođe ovo kritično vrijeme. Slučajevi ptičje gripe trenutačno su prisutni i u drugim europskim zemljama. U nekima, poput Mađarske i Italije, njihov je broj iznimno velik. Budući da su se najvjerojatnije hranile uginulim divljim pticama, virus je pronađen i kod lisica i vidri. Budite s nama i nakon kratkog reklamnog bloka. Klimatske promjene posljednjih godina značajno su se odrazile na pčelarsku proizvodnju i proizvodnju meda. Prošle godine paše bagrema, amfore i medljike kod županjskog pčelara Danijela Čajka podbacile su i do 50%. I ova godina ističe krenula loše, no ipak na kraju je dobro završila. Kvaliteta meda je neupitna. Nedavno je u Osijeku proglašen ukupnim pobjednikom na 26. ocjenjivanju kvalitete sortnih vrsta meda. To laskavo priznanje dobio je za svoj medljikovac. Pčelarsku priču s etiketom Čajko pokrenuo je prije 70 godina djed Toma. Danas ju priča unuk Danijel. Naša vodilja i misao je znači proizvest što kvalitetniji med i kvaliteta nam je uvijek bila na prvom mjestu. Kvalitetu je prepoznala struka, te je medljikovac ovoga pčelara na 26. ocjenjivanju kvalitete sortnih vrsta meda, održanom nedavno u Osijeku, proglašen ukupnim pobjednikom. Bitno mi je zato što je to ocjenjivanje gdje se med prije organoleptičke analize šalje na analizu na Prehrambeno-tehnološki fakultet. Prvo ocjenjuju se svi parametri njegove kvalitete, tek nakon toga ide u daljnje ocjenjivanje na organoleptičko ocjenjivanje gdje ocjenjivače kušaju i isprobavaju. Po istom principu ocjenjivanja medljika i lipov med ovjenčani su zlatnim odličjem na međunarodnom 16. sajmu Medena Tuzla. Tek nekoliko bodova nedostajalo je da bude ukupni pobjednik. Ja sam ove godine prvi puta sudjelovao na jednom međunarodnom ocjenjivanju van Hrvatske.
i evo, drago mi je što i tamo moj med je pokazao da je kvalitetan i da ima kvalitetu. Koja je osnova svake proizvodnje, pa tako i ove na koje su se posljednjih godina klimatske prilike značajno odrazile. Ove godine je bila pogodna godina za medljiku, za razliku od prošle, kada prošle godine bilo je nešto malo, ali skoro da ništa nismo vrcali. Ove godine je to bilo dobro i evo, na kraju je i kvaliteta pokazala se da je medljika ove godine jako dobra bila. Početak godine nije bio običavajući, krenula je dosta loše. Naglo je zatoplilo i pčela se ranije krenula razvijati i jačati. I onda je naglo zahladilo, tako da nam je voćna paša u potpunosti izostala. Poslije toga uljana repica isto je bila dosta loša. Uglavnom godina jako loše krenula, pa sve do bagrema. I bagrem je u potpunosti maltene podbacio. To što se vrcalo, to su bili jako male količine. A budući da se s vremenom nikada ne zna, došlo je do naglog zaokreta u korist pčelara i pčelarenja i oni su u ovoj proizvodnoj utakmici do kraja godine vodili i ostvarili pobjedu. Poslije bagrema to se ispravilo i na kraju godine možemo reći da smo i zadovoljni. Ja sam zadovoljan jer sve poslije bagrema je bilo dobro. Čak neke su paše bile i iznad prosjeka. Uz već spomenutu medljiku, Čajko dodaje i lipu i pojašnjava da je iznimno važna mikrolokacija. Recimo, lipa je bila u Iloku dosta loša, tamo nije medilo, ali ja sam ove godine bio na Bilogori i evo, potrefilo mi se da je lipa isto bila tamo, jako dobro lipa medila i košnice su bile pune, ja sam prezadovoljan. Nije bilo ni bolesti, pa je utoliko županjski pčelar mogao lakše disati. Uvjeren je da će tako i ostati. Vidit ćemo još preko zime. Bitno je pčele zdrave u zimi, to ostaviti im dovoljno hrane i onda ne bi trebalo biti problema. Ja do sada nisam imao problema sa bolestima i sa zimskim gubicima, tako da za sad je sve dobro. Inače, Daniel je jedan od pokretača pčelarske škole na području Vukovarsko-srijemske županije. On ju je završio prije 10 godina, ali ne propušta predavanja. Mi se moramo stalno nadograđivati i kako se nekad radilo, to tako se više ne radi. Moramo nove tehnologije uvoditi u naš rad. Sve više i više se koristi med i domaće i zdrave namirnice. U odnosu na prijašnje godine primijetimo da je svake godine sve veća i veća potražnja i ljudi su prepoznali kvalitetu našeg meda. Priča Daniela Čajka zanimljiva je utoliko što je on po struci informatičar. Nije htio iz Županje i nakon što je napustio posao u jednoj velikoj tvrtki, odlučio je dugogodišnju tradiciju svoje obitelji pretvoriti u posao. Nisam požalio. Da sam znao, krenio bi prije. Znanje informatičara stečeno na fakultetu primjenjuje u dijelu marketinga i web dizajna. Sve bi to u protivnom morao platiti. Posegnuo je i za europskim novcem, te je kroz mjeru 631 nabavio vrcaljku za med. U planu mu je aplicirati projekt u kojem bi objedinio pčelarenje i turizam. Za sada pčelari sa 150 košnica. Planova za budućnost ima i nada se ovaj županjski pčelar da će ih i realizirati, jer cilj je postavio i lagano korača prema njemu. Božićno drvce je jedno od najpoznatijih i najpopularnijih tradicija koje se povezuje uz proslavu Božića. U Hrvatskoj se na godinu proizvede oko 200.000 do pola milijuna božićnih drvaca. 40% ukupne proizvodnje odvija se u trima županijama sjeverozapadne Hrvatske, Bjelovarsko-bilogorskoj, Koprivničko-križevačkoj i Zagrebačkoj županiji. No, božićna drvca se uzgajaju i na istoku zemlje, gdje mali proizvođači ovih dana imaju pune ruke posla. U rasadniku obitelji Mecanović u Ceriću uzgojeno je 3000 božićnih drvaca. Krupnim koracima po rasadniku, no valja biti na oprezu s motornom pilom.
Pa evo sad smo i u rezidbi u spremanju bočnih drvaca gdje ih vozimo na lokacije naše prodanih mjesta. I evo, nadamo se uspješnoj godini kao i do sada. Mi nismo veliki, jer evo, naša obitelj je toga stava da mi ne želimo imati velike rastline gdje ćemo prodati na veliko. Mi prodamo malo, ono što mi možemo prodati, proizvesti, to prodamo sami. Iako mali imaju posla na pretek, osobito jer je dan pred odlazak na Vinkovačku tržnicu, inače glavno mjesto prodaje većine uzgajivača božićnih drvaca najistočnije županije. Samo iz ovog malog rasadnika u Ceriću obitelji Mecanović, koji su tek jedni od 1000 proizvođača u Hrvatskoj, na tržište odlazi 3000 drvaca. U našem rasadniku imamo običnu smreku, srebrnu smreku, jelu i pančevu moriku. Zadnjih par godina jela dolazi do nekoga toga vrhunca gdje svi jelu traže, kaže jela je ta koja najmanje opada. Međutim, jasno je mišljenje da je srebrna smreka je tu nekako kraljica, radi svoje ljepote, gustoće, boje i mirisa. Jer evo, jedino srebrna smreka je bor koji miriše. I drvce kojeg kupci vjerni domaćem proizvodu u posljednje vrijeme, kaže Mario, sve češće kupuju s korijenom. Mi bočna drvca ne prodajemo u kalićima samo iz jednog razloga. Mi želimo da svaki naš kupac vidi što je kupio. Znači koliko ima zemlje, koliko ima korijena. Jer u svakome kaliću vi ne znate što ste kupili. Tako da želimo maksimalno biti pošteni i pogotovo kad nam kupci sami dođu u rasadnik, sami si izaberu. Evo, neki imaju volju i sami vaditi. Koliko su imali sreće u tome, na kraju se vidi. Korektna politika prodaje, rekli bi mnogi, unatoč tomu što proizvođač uz dugotrajan proces uzgoja drvaca tijekom godina, za izvaditi jedno takvo ima kudi kamo više posla. Nezgrapno je, tu je puno više posla nego rezanje, jer bor može potrajati od 10 minuta vađenje pa do pola sata, a za rezanje treba nam par sekundi. Tako da osvješćenost je ta što čak ljudi koji su u stanovima na kraju mene zovu pa presade neki park jer nejen, jer žele jednostavno tu očuvanje prirode, jer evo, napokon dolazi tu svijest eko razmišljanja. A kada je ozbiljna proizvodnja u pitanju, onda će kupci na svakom drvcu ugledati ovu bijelu markicu. Obavijest o proizvodnji za sve kupce da znaju u principu što kupuju, jel? Da, jer bez ove markice ne može se ni izaći na tržište. Jer na toj markici se vidi tko je proizvođač, koja je vrsta drvca, upisni broj dobavljača, znači da nije ništa na crno, mora biti sve legalno upisano, OIB. Evo, ovaj put od majke, poštovana vlasnica, i da je proizvodnja iz Hrvatske, evo, da je domaći proizvod, što bi rekli svi kupujemo Hrvatsko. U našoj se zemlji u jednoj godini proizvede do najviše pola milijuna božićnih drvaca, no nije uzgred spomenuti da je 2019. godine Hrvatska u Bosnu i Hercegovinu izvezla 310 komada drvaca u vrijednosti manjoj od 1300 eura, a u istom je razdoblju uvezla 28.000 komada, od čega 2/3 iz Danske, koja je najveći europski izvoznik. Ova vrsta proizvodnje nije jednostavna, jer uz okopavanje i zalijevanje za uzgojiti drvce optimalne visine i gustih grana potrebno je i do 10 godina. Recimo ovu srebrna smreka, ona je starosti 5 godina, a da bi došla do svog vrhunca još recimo nekih godinu dana, da bi ona došla nekih 2-2,20, da bi bilo gusto drvo i kao što vidite mora se redovno šišati, obrezivati, da bi bilo sladno, što kažem, u A. trokut, to jest u A, znači trokut da dobijemo da bi to drvce bilo onako kako svi žele, savršeno. Puno godina. Jer evo, potom za jednu jelu od nekih 2 metra treba 8 do 10 godina da bi je dobili. Poskupljenje repromaterijala na svjetskoj razini odrazilo se i na proizvodnju borova u Hrvatskoj. Uzgoj borova je poskupio u samim sadnicama, u gnojivu, ali evo, naš rasadnik već godinama ima iste cijene jer smatramo da evo, od ovoga se ne može živjeti. Jer ja sam uvjerenja toga da nijedan rasadnik u Slavoniji ne može živjeti od ovoga. Ovo si ima tako hobi i u sve hobi nešto si može
privržite svoju obitelj. S obzirom na val poskupljenja, ovi proizvođači u Ceriću nisu korigirali cijenu živih drvaca. Ovisno o vrsti, cjenovno je najskuplja jela. Uvijek su, naravno, ti sa žilama su malo skuplji spram rezanih, gledajući na visinu, jer je tu puno više truda i vremena rada da bi mi dobili to drvce savršeno izvađeno. Mnoge će obitelji po tradiciji okititi drvce na Badnji dan, iako treba priznati da je pomodarstvo učinilo svoje, pa neka zasvjetle i tjednima prije blagdana. Bilo kako bilo, valja potaknuti domaće gospodarstvo te učiniti da u dnevnom prostoru svakog doma za blagdan Božića bude okićeno drvce s potpisom domaćih proizvođača. Unatoč teškoj godini za vinare i maslinare, u Nadinu je održana 13. degustacija mladih vina i maslinovih ulja. Ovom manifestacijom obnavlja se vinska scena gdje ljubitelji zlatnih kapljica dobivaju potvrdu svoje izvrsnosti. Svečanosti su prisustvovali i vinski vitezovi. Na najekološkijem hrvatskom području s 400 hektara vinograda i 150 hektara maslina u Nadinu održana je 13. degustacija mladih vina i maslinovih ulja. Iz 6 kategorija proglašeni su šampioni. Mladih crni vina, najbolju maraštinu, najbolju plavinu, šampiona u kategoriji mladih maslinovih ulja i šampiona u kategoriji mladog maslinovog ulja, u stvari najbolje ulje od sorte Oblica. Na manifestaciju smo dobili ove godine 193 uzorka vina, 52 uzorka maslinovih ulja. S obzirom na godinu kakva je dosta nepovoljna bila što se tiče i klimatološki i u svakom pogledu, zavidan broj uzoraka, iznad očekivanja. Što se tiče same kvalitete, to ćete čuti poslije od stručnjaka. I s obzirom na uvjete u kojima održavamo, evo već drugu godinu u uvjetima korone, ovo je onaj minimum što smo mogli napraviti za ovu manifestaciju koja zaslužuje puno, puno više. S nama su danas šampioni i najbolji predstavnici lokalne samouprave, predsjednik Bratovštine hrvatskih vinskih vitezova, predstavnik Državnog ureda u Ministarstvu poljoprivrede. I to je uglavnom ljudi koji su nam pozvani, ljudi iz struke što se tiče maslina i maslinovog ulja i vina i vinogradarstva. Pobjednike odabrala struka. Stručne komisije su odrađivale ocjenjivanje i procjenu kvalitete mladih ulja i vina. I ja se nadam da je procjena objektivno napravljena, najvjerojatnije je. U struku ne treba sumnjati, a mi svi koji smo dali svoja vina mislimo da dajemo najbolje, nekad se to ne pokaže baš tako. Uglavnom u suradnji sa strukom i uz više učenja i rada može se još bolji proizvod postići. Mi ne znamo koji uzorak je čiji, naravno između tako velikog broja uzoraka ne možete ni znati i da znate, nije važno. Prvenstveno mi smo profesionalci u svom poslu, znači objektivni, profesionalni, ali nismo roboti. Svi mi imamo naravno svoja osjetila, zato nas u komisiji ima 5 članova, upravo zbog toga da rezultat bude što mjerodavniji. Nema velikih odstupanja, postoji predsjednik komisije koji sugerira ukoliko se raziđemo iz nekog razloga koji je razlog našeg razilaženja, tako da smatram da smo profesionalni i objektivni. Pa imali smo izuzetno veliki broj uzoraka, tako da smo ocjenjivali 2 dana, 3 komisije. Što reći, imali smo kompliciranu vinarsku godinu, kasni mraz koji je naravno ostavio utjecaja i na grožđe, kvalitetu grožđa, izuzetno veliku sušu tokom ljeta koja opet ostavila i svoj trag na kvaliteti vina, ali sve u svemu mislim da možemo biti zadovoljni. Naravno da između tako velikog broja uzoraka ima i onih koji su bili malo lošiji, ali uglavnom i ti problemi koji jesu, to su problemi koji su normalni kod mladih vina, s obzirom da samo jedan zakašnjeli pretok ili nedovoljno sumporenje, što su nekakvi banalni vinarski radovi u podrumu, već mogu izuzetno popraviti situaciju. Ono što mene osobno veseli je da smo ove godine imali 15 maraština i od tih maraština imamo 5 zlatnih medalja, što mislim da je veliki uspjeh i što dokazuje i pokazuje da se ipak i od maraštine, koja je u principu dugo bila zapostavljena i mislilo se da se od nje ne mogu napraviti vrhunska vina, ipak ima potencijal za proizvodnju vrhunskog vina, naravno uz normalnu tehnologiju i puno rada u podrumu.
Šampionom mladog crnog vina, sorte Sirah, proglašena je vinarija Vinketa. Iskreno nisam se nadao ovakvoj tituli, ipak ja sam mladi vinar, svega 2 godine se bavim s tim, tako da je meni ovo iskreno iznenađujuće. Pozitivno šokiran sam ovoga, ali eto, struka je tako procijenila, hvala im na tome, drago mi je da sam to ja naravno, to mi je samo poticaj za daljnji rad, daljnje usavršavanje, daljnju proizvodnju. Hoćete li na budućnosti mijenjati recepturu ili ostajete pri svim ovom? Pa, iskreno nadam se da ostajem ako ovako dobro ide. Bila je ovo teška i izazovna godina gdje su vinari i maslinari vodili borbu s vremenskim neprilikama. Naša udruga Olea Zadar je radila ocjenjivanje ulja pristiglih na ovu manifestaciju. I kakvi su bili uzorci? Ako ćemo pričati o kvaliteti, onda je ovo jedna solidna, jedna dobra godina. Ulja su bila jako dobra, ako kažem da je u postotku čak 86% ulja svrstano u kategoriju ekstra djevičanskih, onda je to jako dobar rezultat. Da, a isto tako nijedno ulje nije ocijenjeno kategorijom lampante ulja. Znači jedna jako dobra godina što se tiče kvalitete. Međutim, to slika je skroz drukčija. Što se tiče količina, ove godine količine su bile jako, jako loše. Tako da, eto, mislim naša županija da je na nekih 30% od prošle godine. To je, razlog tome je? Pa više je tu razloga. Bio je kasni, odnosno rani mraz kad su nastradali već pupovi. Poslije toga je bilo velike vrućine u cvijetu, pa sušno ljeto. Jednostavno, godina nije bila za masline. Unatoč tome, bračni par Deša odnio je titulu dvostrukog pobjednika. Imamo maslinik od 5000 stabala u poličniku. I danas ste osvojili 2 nagrade. I danas smo osvojili 2 nagrade, da, vrlo lijepo. Jedna je znači, u kategoriji maslinovih ulja za oblicu sortu, a druga je sve ukupno. Znači od svih ulja koja su pristigla na natjecanje, mi smo bili apsolutni šampioni. Jeste li se vi tome nadali iskreno? Pa, uvijek se nadamo. Međutim, isto nas je mrvicu iznenadilo, ali ugodno iznenadilo i ovo nama predstavlja dokaz da radimo dobro, da radimo kvalitetno, da suradnja sa sveučilištom, da suradnja sa savjetodavnom službom, da naš jako naporan trud može dati rezultata. Možete li nam, prije smo čuli ovdje iz publike, da nam otkrijete neku tajnu uspjeha? Možete li nama sada reći? Tajna uspjeha je svakodnevno bivanje u masliniku. Evidentno je da ova manifestacija obnavlja vinsku scenu. U vodi ćeš vidjeti odraz svoga lica, a u vinu odraz svoje duše. Prva sajamska manifestacija u 2022. godini bit će Međunarodni pčelarski sajam, poručuju iz Bjelovarskog sajma. Manifestacija će se održati 5. i 6. veljače, a u sklopu nje organizatori najavljuju održavanje izložbe vina i vinogradarske opreme. Bjelovarski sajam preživio je turbulentnu godinu. U vrijeme najveće krize preuzela ga je nova uprava, a bilo je upitno i hoće li se održati jedna od najvećih sajamskih manifestacija, odnosno jesenski sajam. Pozitivni rezultati su ipak ostvareni i godina se u konačnici može zaključiti kao zadovoljavajuća. Kad je godina krenula, dakle, nije ličilo na ništa. Dakle, sajmovi su bili zabranjeni negdje do 6. mjeseca, mislim zabranjeni. Zabranjeni su bila okupljanja u zatvorenim prostorima, s ograničenjima ljudi i tako. Znači, mjere su popustile negdje u 6. mjesecu. Mi smo krenuli raditi negdje početkom 7. Jako puno nepoznanica je bilo i za nas i za sve sudionike sajma, dakle i za naše izlagače. Nije bilo lako, sajma nije bilo 2 godine. Ispada da su ljudi ono željni da dođu. Je, to je istina, ali jedna nepoznanica šta će biti, kak će biti, koje mjere budu, da li će doći posjetitelji. Jako, jako loše i teško je bilo organizirati, naravno. Uz evo, veliki napor uspjeli smo mi to organizirati. Naravno, bilo je i nekih dva tjedna prije sajma određenih i otkazivanja, gdje smo se mi kao organizatori zavrinuli kud to vodi. Nije problem kad otkaže 5, 6, 7 izlagača, ali da li je to neka lavina koja kreće
nadalje odraditi kampanju, pozvati posjetitelje pa da dođu na rupe i prazno sajam, nije to bilo lako. Međutim, ipak, ajmo reći, od onih koje smo dogovorili, skoro 100%, naravno nije ih došlo nekolicina izlagača. To smo uspjeli u posljednjih nekoliko dana te rupe zatvoriti sa određenim oldtimerima, sa novim izlagačima i tako dalje. Jedna dobra stvar se dogodila na sajmu, jedna jako velika trgovina. To je sad evo rezime sajma, međutim sve nam to govori da sajmovi imaju svoju budućnost. Mnogi izlagači su već na tom sajmu pričali da žele isti prostor, veći prostor za proljetni sajam, gdje evo mi smo već napravili puno toga, dakle mi smo odredili datume, obavijestili naše izlagače, svi su dobili određene čestitke sa datumima sajmova u idućoj godini, dakle da mogu planirati dolazak na naš sajam. Neke firme to planiraju u svom budžetu već ove godine, dolazak, ne dolazak, oni su obavješteni da ćemo mi to održati. I ja vjerujem da ćemo to održati gotovo 100%, jer vidimo i sami da mjere ko mjere postoje, ali ne postoje više ograničenja. Dakle, mi smo imali jedan veliki test, odradili smo sajam. Sada su u punom jeku pripreme za 17. Međunarodni pčelarski sajam, koji će, kao i prijašnjih godina, na jednom mjestu posjetiteljima ponuditi bogat izbor pčelarske opreme i pčelinjih proizvoda, a plan je održati i niz predavanja i okruglih stolova, koji su jedna od najbitnijih stavki svakog stručnog sajma. On je već dobrim dijelom dogovoren, pripremljen, izlagači se prijavljuju, naš suorganizator Hrvatski pčelarski savez je dogovorio već određena predavanja što privlače naše pčelare, tako da evo možemo reći da ćemo uskoro, to je već za mjesec dana, malo više, imati pčelarski sajam kojega nije bilo dvije godine. Naravno uz mjere koje budu, nije problem, to je sajam gdje dođe manje ljudi, ali odraditi opet priču sa testovima kojih potvrdama neće biti problem. Sajmovi se mogu održavati u zatvorenom prostoru gdje mi to nismo mogli na jesen. Znači, sada tih ograničenja nema. Usporedo s organizacijom pčelarskog, radi se i na pripremama za sve ostale sajmove koji će se održati tijekom godine. Već sada imamo pozive i naše čestitke za Božić kada smo poslali sa davnjom. No, neki su već zvali da se prijave. No, međutim, nismo htjeli ulaziti u ovu godinu sa prijavama i nekim, ajmo reći, i plaćanjima. Nek to ide u idućoj godini da ipak ne idemo naprijed. Međutim, sve govori da imamo jednu dobru budućnost. Mi se moramo još uvijek i razvijamo se. Mi smo sajam koji nema dovoljno zatvorenih prostora, dakle imamo šta imamo i to koristimo. Koristimo uvijek i neke određene šatore. Ima tu puno toga za napraviti, dakle nismo mi, za razliku od nekih i evropskih sajmova i ne znam, Zagrebačkog velesajma koji posjeduje zatvorene prostore, mi nismo još u toj fazi, međutim imamo dobar dio izlagača koji vole otvoreni prostor i mi taj, hvala Bogu, imamo dovoljno otvorenog prostora, ali naravno da u budućnosti imamo još puno toga za napraviti, sigurno da nam treba još neka hala, urediti naše ulaze, nadamo se da ćemo, evo kad sve to krene i uz pomoć naših naravno vlasnika, grada, županije i države, da ćemo u neku budućnosti opet napraviti jedan iskorak. Jer nije ni ovoga bilo prije 20 godina, nije bilo niti jedne hale, ni jednog asfaltiranog prostora, bila jedna farma i blato do koljena. Dakle, mi smo napravili puno, ali po meni smo tek na pola puta. 23. Međunarodni proljetni sajam održavat će se od 1. do 3. travnja, a 28. jesenski Međunarodni bjelovarski sajam od 3. do 5. rujna 2022. godine. Uz standardnu splitsku ponudu na kućicama ovog adventa ljubitelji vina u Splitu mogu kušati rijetke vinske sorte na zapadnoj obali u sklopu festivala autohtonih sorti vina. Dalmacija je jedna od najraznovrsnijih vinskih regija na svijetu, a neke od sorti su spašene pred samim izumiranjem. Intencija je da nađu zasluženo mjesto na vinskim kartama svijeta, kao što su kaštelanski vinari uspjeli s Crljenkom. I dok se na brendiranju te sorte žestoko radi proteklih godina, neke su hrvatske sorte još uvijek nezasluženo nepoznate. S
Splićanin Damir Čerek je to odlučio promijeniti. Ovo je bila ideja da na jednom mjestu probamo okupiti sve naše autohtone sorte koje imamo u Dalmaciji i da budu sve dostupne na jednom mjestu, što je u principu jako teško postići jer većina tih vinara nema dovoljne količine vina, ali u nekom smislu smo postigli to zato što trenutno imamo oko 28 naših autohtonih sorti koje su sve dostupne tu za popit i sve smo omogućili da se može pit na čaše, znači ne moraju ljudi pit cijelu bocu, može se pit na čaše. Ako ne znate, Hrvatska je jako raznolika regija po pitanju vina, znači imamo oko 130-150 autohtonih sorti grožđa, a 100 od tih 100 i nešto je zapravo u Dalmaciji, tako da je Dalmacija kao regija zapravo jedna od najraznolikijih vinskih regija na svijetu i to je nama svima bilo jako zanimljivo, zato smo to pokušali tu napraviti i mislim da smo čak uspjeli u tome, imamo više vina nego što sam ja mislio da ćemo uopće uspjeti pribaviti. Ovaj ljubitelj vina je uspio povezati 40 vinogradara s njihovim autohtonim sortama u jednu vinsku priču. Na tim vinarima je važan zadatak očuvanja biljnog blaga, čiji sadni materijal ne postoji nigdje drugo na tržištu. Jedna od njih je i autohtona sorta Paga Gegić. Postoji u jako malim količinama. Čudno zašto raste na Pagu jer je jako osjetljiva na buru i na posolicu, tako da bi njeni rezultati vjerojatno bili bolje na nekakvim drugim terenima nego na Pagu, ali koliko znam postoji samo na Pagu i u jako malim količinama. Vinari su jako dobro reagirali i odazvali su se u velikom broju, tako da su boce stigle iz svih krajeva Dalmacije. Neki od njih su se uključili doslovno sa zadnjom buteljom prošlogodišnje berbe kako bi pripomogli revitalizaciji ugroženih vrsta. Među njima je i babica. Babica je bila stara autohtona sorta kaštela. U stara vremena se sadila masovno zato što je dosta žilava u vinogradu, znala je preživjeti bilo kako vrijeme, ako vrijeme nije bilo dobro. I zato se zapravo zove babica. Znate svi što je babica. Ona se danas sadi jako malo. Koliko ja znam, postoje samo tri vinarije koji imaju babicu i može se smatrati ugroženo. Znači, u rasadniku ne postoji. Ako želite biti vinar, ne možete kupiti, morate je sami presađivati. Također, autohtona ugrožena sorta sa splitskog područja je i glavinuša. Ona je u prošlosti isto bila puno rasprostranjenija, kao i sve, jer su se ljudi prije puno više bavili poljoprivredom, ali je glavinuša sorta koja ima ogromne količine sladora i bila je cijenjena i za jest i za radi vino. I u osnovi se u stara vremena od nje radila samo prošek. Koliko ja znam, danas postoje samo dva vinara koji je rade, to su Kuzmanić i Matela. I nje ima u jako malim količinama, pričamo o par iljada boca sve skupa na cijelom svijetu zapravo. Imamo također Ninčušu. Ninčuša je još jedna od tih autohtonih sorti sa splitskog područja, koju zapravo, koliko ja znam, ima samo vinar Matela iz Kaštel Sučurca, sve skupa možda postoji 1000 boca. Znači, to je nekakav projekt našeg kolege Matele da on pokuša revitalizirati te stare sorte i da ih malo pomalo sve dovede pod etiketu, pod bocu, da ljudi mogu to probati. Nižu se sorte, Prč, Plavac mali sivi, Drnekuša, Vlaška. To je jednostavno toliko rijetko da je to nemoguće. U principu se radi većinom o jako kvalitetnim sortama grožđa koje su sticajem okolnosti s vremenom izgubile značenje i ljudi su prestali raditi vina od njih, ali bi bilo fenomenalno da, ovisno o terenu i ovisno o položaju gdje se nalaze vinogradi, da se ta vina na neki način ožive, jer kao svaka biljka, sve su one prilagođene našem terenu i puno bolje se ponašaju u klimi na kojoj su navikle rast, a za razliku od uvoznih sorti koje jesu dobre, ali nisu toliko prilagođene našim terenima. U festivalskoj ponudi se nalaze neke sorte za koje ni iskusni vinoljupci nisu znali da postoje. Ja se na neki način bavim tim vinima dugo i moram priznati da sam prvo otkrio sorte za koje nisam znao da postoje u bocama, znao sam da postoje jer čitam o tome, ali nisam znao da postoje u bocama. Tako da mi je jako drago da su na vinari izašli u susret i da su bili voljni poslati tu neku količinu boca, iako većina njih ima jako malo toga. Raznolikost ovog festivala vina ne ogleda se samo u bogatstvu sorti, već i u interesantnim načinima vinifikacije. Brošura koja prati festivalsku ponudu donosi svojevrsnu osobnu kartu za svaku od ovih vrijednih hrvatskih sorti. Zbog velikog interesa građana na Varaždinskom placu drugi je put ove godine održana humanitarna akcija Bez zelja nema veselja, koju su organizirali OPG Cafuk, udruga kuhara Varaždinske županije i gradska tržnica Varaždin. U organizaciji OPG Cafuk, udruge kuhara Varaždinske županije i Varaždinske gradske tržnice, po drugi puta ove godine organizirana je humanitarna manifestacija Bez zelja nema veselja.
U hotelu Minerva pripremljeno je čak 300 porcija sarme koje su se nudile na placu po simboličnoj cijeni od 10 kuna za porciju. Koliko je ovo tradicionalno jelo popularno govori činjenica da se tražila porcija više, jer sve su rasprodane u vrlo kratkom vremenu. Ponukani velikim odazivom i puno ljudi koji je ostalo biti i bez sarme, mi smo odlučili sa gospođom Marijom dogovoriti još jednu humanitarnu akciju. Vrlo rado sudjelujemo u humanitarnim akcijama, pogotovo ovakav su nam dobri partneri. PPP Cafuk, stvarno bez gospođe Cafuk ne bi to bilo ostvarivo. Ovim putem se moram zahvaliti ovoj Minervi koji su nas kuhali ovu finu sarmu. Prvi put su nas se uključili djeca i učitelji, profesori iz gospodarske škole i odlučili smo, obzirom da im je praktiko malo slabije opremljen, da ćemo sva sredstva uložiti u njihovu praktiku kuharske. Humanitarnim akcijama poput ove uvijek se rado odazove i Marija Cafuk, čuvarica sjemena varaždinskog zelja. Što se tiče humanitarne akcije, ne, ja mislim da je to već negdje jedno 11. ili 12. po redu na ovom placu, već je ove godine druga po redu humanitarna akcija, a nema vam ništa boljega i ljepšega da si ispunite dušu nego napravite nekakvu humanitarnu akciju i da znate da ste nekome pomogli, pogotovo u ova božićna vremena kad ti neki ljudi si ne mogu priuštiti, na primjer, sarmu. Za 300 porcija sarme upotrebljeno je 50 glavica varaždinskog zelja, oko 25 kg mesa te oko 3 do 4 kg suhog mesa. A na koji je način najbolje pripremiti, savjetovao je predsjednik Udruge kuhara Varaždinske županije i Kuharskog saveza Republike Hrvatske Damir Crleni. Nekakav omjer mesa unutra, možda najbolje 2/3 svinjetine, 1/3 junetine koja se pomiješa sa rižom koju možete malo prije prokuhati kratko. Mi obično dok smo radili veliku sarmu smo prodinstali malo luka sa malo špeka, stavili unutra češnjaka, to dodali u nadjev za sarmu, dodali malo jaja, promiješali, začinili to, formirali male nekakve kuglice. Obično vam ide negdje oko 8 dekagrama svježeg mesa ovoga za jednu porciju sarme, znači za svaku sarmicu ako su dvije porcije po 4 dekagrama. Listovi se, ako su potrebno malo i stanje, oni središnji dio hrpte i oni gore, bilo bi dobro možda svakako malo pod hladnu vodu, da opet nije sarma prekisela, ne budete izgubili ništa s tim, fino čvrsto se zamota. Obično smo mi stavljali unutra u tu sarmu dok se kuhala domaće kobasice, prsne vrške, malo sušenog hamburgera, špeka, ne. I fino se to složi, čvrsto u rajingu da se to poslije ne može nekak rastepsti dok miješate, zapravo se ne smije miješati ni protresti samo, stavi se to sušeno meso i velim, najbolje je prokuhati, iskuhati prvi dan, staviti zapršku obavezno i onda drugo jutro ili drugi dan ugrijati, zaprške ne puno, ja uvijek volim da je sarma malo rijeđa, da ima više safta, iako ako potrošite baš taj umak, slobodno i drugi dan malo dolijete. Humanitarnu prodaju sarme došao je podržati i zamjenik varaždinskog gradonačelnika Miroslav Marković, koji je ovu prigodu iskoristio i kako bi pozvao sugrađane da u predstojećim danima ne zaborave na potrebite, jer nažalost mnogo je onih koji žive na rubu siromaštva. Ovo je lijepa priredba i dobra i humanitarna, ali nama dolazi doba kada trebamo malo, svi živimo nekakvom dobu obilja, ali imamo jako puno ljudi koji su praktično ispod one neke dostojne razine života i stvarno bi se trebali malo posvetiti njima. Mi smo kao grad pokušali, odigli smo i božićnicu i cenzus i sve to i pokušavamo stvarno raditi da te ugrožene socijalne skupine budu što, da žive što lakše. Nažalost, to nije dovoljno i država bi tu trebala pripomoći apsolutno sa svojim nekakvim koracima i zakonima, ali evo, ovo je danas humanitarno, nadam se da će ljudi uživati u dobroj sarmi koju priprema ekipa iz Minerve, tako da stvarno, evo, pozivam sve da koji dođu, nek kupe tu sarmu i daju u dobrotvorne svrhe, ali mislim da budu se i dobro najeli od te sarme. Evo. U nastavku emisije pogledajte agrometeorološku prognozu za idući tjedan koju je pripremio naš Bojan Lipovščak. Tjedan u kojem dočekujemo 2022. godinu obilježit će promjenjivo, razmjerno toplo vrijeme. U prvoj polovini tjedna vrijeme će biti oblačno i kišovito uz jugo i jugozapadnjak. Sredinom tjedna doći će do promjene vremena. Prognoziramo sjeverozapadni vjetar, na Jadranu buru uz pad temperature, kraj tjedna prestanak oborina, jutarnja magla u unutrašnjosti, a po danu djelomice sunčano. Temperaturne sume bit će početkom tjedna oko prosjeka, a krajem tjedna ispod prosjeka za ovo doba godine.
Minimalne temperature zraka u unutrašnjosti bit će od 4 do 7 u planinskim krajevima od 0 do 3. Na Jadranu minimalne temperature od 8 do 11 Celzijevih stupnjeva. Najviša dnevna temperatura zraka u unutrašnjosti bit će od 8 do 13, u planinskim krajevima oko 6 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu najviša dnevna temperatura bit će oko 12 na sjevernom Jadranu do 16 stupnjeva Celzijevih na otocima. Oborinu prognoziramo početkom tjedna. Na Jadranu prognoziramo od 15 do 40 litara kiše na četvrni metar. U planinskim krajevima parat će kiša, a snijeg samo u planinama višim od 1300 metara. U unutrašnjosti će pasti od 10 do 20 litara kiše na četvrni metar. Tlo je na Jadranu vlažno, unutrašnjosti smrznuto, a u najvišim planinskim krajevima pokriveno snijegom. Očekujemo topljenje snijega i odmrzavanje površinskog sloja tla. Srednja dnevna temperatura tla na 20 cm dubine bit će u unutrašnjosti od 2 do 5, uz obalu i na otocima od 4 do 8 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu će početkom tjedna puhati jugo koje će sredinom tjedna oslabiti i zapuhat će jaka bura koja će se brzo premještati od sjevernog prema južnom Jadranu. Temperatura mora bit će od 13 do 16 Celzijevih stupnjeva. Prognoziramo od 4 do 6 sati sijanja sunca. Zbog oborina prva polovina tjedna neće biti povoljna za obavljanje radova na otvorenom. Savjetujemo grijanje plastenika i nastambi za stoku. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne agrokulture. Hvala što nas pratite. Želim vam sretan i blagoslovljen Božić.